Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Svijet autosporta. Evo ovoga tjedna u nešto ranijem terminu. Veliko mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti gospodina Berislava Čegelja, tajnika autokluba INA Delta, sportskog direktora Zagrebačkog automobilističkog saveza, dobitnika nagrade za životno djelo Hrvatskog autokarting saveza. Da, mogli bi već malo i duže to nabrajati. U svakom slučaju, dobar vam dan i dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu. Evo, drugi puta sam kod vas i drago mi je da imam priliku nešto reći o autošportu. Evo, za početak da počnemo možda o temama vezanim uz vaš klub, autoklub INA Delta. Evo, kako biste vi ocijenili aktivnosti kluba u ovoj 2017. Pa po prilici jednako kao i prošle godine, uz nekakvih niz novih stvari koje uvijek dolaze. Program je zaista obiman bio. Organizirali smo INA Delta Rally kao najveću priredbu koju permanentno pripremamo skoro cijelu godinu. To je bila brdska utrka po prvi puta kao kandidat za IHHC Cup FIE. Zatim dva slaloma standardno, onaj u generalskom stolu i memorial Mire Nikolić prije 10 dana. Po ocjenama observera i vozača i medija vrlo uspješno. Trudimo se održati takve standarde, iako nije jednostavno. Ali mislim da uz puno entuzijazma, jer danas je samo entuzijazam moment koji gura ovu priču, odradili smo to dobro. Evo da malo i prokomentiramo onda te utrke koje su održane u organizaciji autokluba INA Delta. Prva po redu kronološki je bila ta brdska utrka, vrlo uspješna ove godine, međunarodni karakter. Kako ste vi zadovoljni? Da, brdska utrka na Sljemenu sada već drugi puta u terminu ovom proljetnom pokazala niz novina na samoj stazi i po broju natjecatelja ostalo. Trudili smo se i uz pomoć lokalne uprave i grada Zagreba napravili smo novih 1200 metara dvostruke zaštitne ograde. Prijatelj Mato Šebra kaže da još treba toliko da bi ona zadovoljila uvjete za evropsko prvenstvo. Ono što je vozačima važno, uz pomoć općine Stubičke Toplice i nažalost pokojnog načelnika gospodina Vladimira Bosnara, izrađeno je novih 3.500 kvadrata parka vozača u produžetku onoga, tako da sad imamo tamo negdje blizu 6.000 kvadrata, što na samom startu, što ne znam koja staza ima u Europi. Odradili smo još neke druge stvari, tako da mislim da, a i po ocjenama observera FIE, dvojice koji su bili, zaslužujemo da iduće godine uđemo u taj FIA Cup. Kakav je sad status s time? Kako teče ta procedura? Procedura je, znači, mi smo prijavili redovno preko Hrvatskog autokarting saveza tu priredbu za IHHC, ali smo prijavili i za EHHC, to je Europski historic cup, što je, evo, to se vidilo i u Buzetu, a i u Ilirskoj Bistrici. Ti historic trkači automobili su također vrlo interesantni. Znači, za oba dvije prijavili smo i za CES, s obzirom da postoji određena grupa vozača iz Slovačke i Poljske koji dolaze na CES-ove utrke, pa 5, 6, 10 takvih vozača koji imaju i konkurentne automobile, u svakom slučaju će podići nivo same utrke, interesa vozača, medija, sponzora. I očekujemo ovih dana u razgovorima sa gospodinom Sanjom Parom, koji je član Hill Climb komisije FINE. Oni još neke stvari nedoumice imaju s obzirom na veliki broj zainteresiranih organizatora. Na koji način će to riješiti? Da li će biti dvije skupine, zapad i istok, u tom kupu, ili će se jedan dio preseliti u CES koji bi trebalo ojačati? Ali u svakom slučaju, po onim ocjenama koje smo dobili, mi smo sasvim sigurno unutra. 43. INA Delta Rally, sada s jednim vremenskim odmakom, jeste zadovoljni kako je sve prošlo? Pa mi jesmo, ali ne znamo šta je sa observerima. Ne? Znači, nismo dobili još uvijek ocjenu niti od finog observera, niti od našega. Ne znam jel se tak dugo dogovaraju, jer je to tak bilo dobro jako, pa onda
im je malo teško to ocijeniti. Ma zaista oni objektivno nismo imali nikakvih problema. Pokazalo se da određene promjene koje smo uveli, znači sa ona dva brzinca na Martin Bregu, koji Dugo Selo zna se da je automobilistički grad, i onda onaj program između dva prologa koji smo popunili sa nizom događanja su prihvaćeni jako dobro od publike i da na tom tragu treba raditi i dotjerivati. O voznom parku mislim da ne treba govoriti, bio ove godine najbolji od svih. Da, stvarno respektabilno je izgledao. Respektabilan je bio. Na tom ćemo također morati malo više poraditi. U dogovorima smo s gradom da se povećaju ulaganja kroz program javnih potreba, s obzirom da najveći dio sredstava ide na osiguranje staze, ali onda moramo i nečim privući strane vozače, jer u svakom sportu takozvane startnine ili članarine su taj mamac koji ih privlači da bi oni došli u neku sredinu odraditi svoj sportski dio. Na tom ćemo za sljedeću godinu u svakom slučaju poraditi i očekujemo još bolji vozni park, a pripreme smo već započeli. Evo, s autoslaloma su možda najsvježije uspomene, to je sad bilo nedavno, isto jedna lijepa priredba i dobra utrka u toj disciplini. Pa imamo dva autoslaloma, znači onaj u generalskom stolu početkom srpnja, koji je također jedna dobra sprega sa lokalnom upravom, gdje smo došli na poziv naših vozača. Mi imamo veliki broj slalomaša koji su upravo iz te sredine, znači tamo u blizini generalskog stola, i oni su potaknuli i načelnika općine i općinsko vijeće da podupru tu priredbu, i svima se ta staza koja je start na samoj Mrežnici, na mostu, i proglašenje rezultata sa impozantnom pozadinom dopada. A druga utrka, evo sad već 15. po redu, znači nagrada Zagreba koju smo nekad radili na Zagrebačkom velesajmu u okviru Zagreb Auto Showa, pa onda kad je propao Auto Show, onda smo to malo premjestili, pa se vozilo i na Mariji Bistrici i vozilo se u Novom Marofu. Sad smo to već 5 godina ovdje za redom u Španskom. Ona je posvećena, osim znači tom sportskom dijelu i memorialu, na našu legendu autošporta, gospođu Miru Nikolić. A nastavno to ima i jednu humanitarnu notu. Svake godine ima uvijek potrebiti. Ne? Pa smo onda, ne znam, od vatrogasaca na Kornat, ima još tamo do Gunje, pomoći za malu Ninu. Ove godine smo odlučili, slijedom svih događanja u Dalmaciji za vrijeme ljeta i silnih požara, da prikupimo sredstva, i mislim da ćemo dubrovačkim vatrogascima isporučiti 30 brentača. Ja bi najrađe da im nikad ne trebaju, ali nek se nađu. Da, sigurno. Osim organizacije natjecanja u Hrvatskoj, članovi vašeg kluba su jako aktivni i van Hrvatske, znači idu na mnoga natjecanja u regiji, također pomažu svojim iskustvom, znanjem u organizaciji brojnih natjecanja. Pa je, činjenica je da smo na neki način traženi, da tako to nazovem. Naime, imamo impozantan broj sudaca, cirka 150 sudaca svih rangova, i za auto i za karting šport, od toga 20 sudaca specijalista najvišeg ranga, poznatih imena u hrvatskom autošportu. I imamo mjernu službu Delta Timing, koja je također poznata i na široko, ne samo odavde, tako da puno radimo vani. Ove godine smo izašli na nova tržišta, to tak nazovem, ali možda je to ružna riječ. Radili smo na brdskoj utrci na Kosovu sa 10 ljudi. Radili smo ponovo utrku na Lovćenu, utrku u Kotoru. Znači, to je ono izvan Hrvatske, utrku u Cazinu koju radimo već godinama. A ovdje smo praktički od Učke do Dubrovnika, gdje se spremamo za 2 tjedna, ide 20 ljudi u autoklub Raguza Dubrovnik Racing odraditi njihovu brdsku utrku. Još naravno i 2 puta u Slano, na autoslalome, a još priredbi. Još je daleko zimska sezona. A i po zimi radimo sajmkanje, recimo ovdje gore na Plješivici. Evo, kakvi su nekakvi planovi za 2018. onako okvirno, evo, imali nekih novosti što se kluba tiče?
Pa gledajte, ono što nam prigovaraju naši članovi vozači, kako njima pomoći. U ovoj situaciji kad vi radite dvije velike zahtjevne priredbe koje iziskuju veliki i angažman, a i troškovnik, odnosno proračun, vrlo teško je nešto više osim tih administrativnog praćenja servisa za vozače nešto njima pomoći. Na tome, tu bi trebalo malo osnažiti situaciju, ali naravno ona ovisi o statusu hrvatskog autosporta u cjelini, pronaći nekako dodatna sredstva da i oni mogu osjetiti taj dio kluba koji je namijenjen njima, da je zaista i namijenjen njima. Ne? To nam je nekakva preokupacija, ona je već dugo vrijeme takva, ali međutim, s obzirom da je sad sazrela jedna nova ekipa, desetak vozača koji, velim, prvenstveno voze tehničke discipline, pomalo reli brdske utrke, mislim da ćemo se tu morati založiti dodatno, da im pomognemo, da pronađu nekakve dodatne sponzore, jer nažalost sada sve ovisi o njihovom entuzijazmu i njihovom kućnom budžetu. Dobro, evo u nastavku emisije ćemo malo se posvetiti više temama vezanim i za zagrebački autosport i za autosport na razini Hrvatske, ali cijenjeni gledatelji, idemo prije toga na jedan blok promidžbenih poruka. Ostanite s nama. Jednom kad se probudi osjećaj, raste i širi se iznutra. Puls kuca sve brže i brže. Dovodi do uzbuđenja i oslobađa. Nepobuzdanu strast. Kako bi postala brzina? Koje gorivo koristi vaš automobil? Porsche Vira Ecto iz Lukoila. Dok nam kuća izrasta, razmišljamo kako je što bolje zaštititi, oblikovati prema vlastitim željama i potpuno urediti u vlastiti dom. U svemu tome već 100 godina pomaže vam Samoborka za izgradnju i uređenje svakog doma. People who know use Valvoline. Posjeti nas na Zagrebačkom velesajmu i pokušaj izaći. Živio jednom jedan neobičan dječak koji je obožavao broj 3. Možda nije bio savršen, ali je imao veliko srce, želju za avanturom i vjerne prijatelje. Sam je krojio svoju sreću, a najsretniji je bio kada su 3 nova srca zauvijek ušla u njegov život. Radenska. 3 srca. Evo nas, cijenjeni gledatelji, u drugom dijelu emisije Svijet autosporta. S nama ovoga tjedna sportski direktor Zagrebačkog automobilističkog saveza Berislav Čegelj. Evo, recite nam, kako bi bila vaša ocjena automobilizma u Zagrebu trenutno? Pa mi smo još uvijek negdje na jednom nivou sa kojim dijelom možemo biti zadovoljni, ali koji ima zaista puno prostora za daljnji razvoj. Ja se nadam da su pred nama godine koje će to osigurati. Trenutno 3 kluba, znači 3 kluba svega, se pojavljuju kao organizatori natjecanja. To su Autoklub Ina Delta, Autoklub Delta Sport i Autoklub Dubrava. A isto tako oni uglavnom daju vozače koji nastupaju na natjecanjima za prvenstvo Hrvatske. Imamo naravno još i klubove koji se bave disciplinama utrke ubrzanja i driftom, to su nove discipline, gdje smo ponosni da smo praktički do jučer ili do prije 2-3 godine
te vozače maknuli sa ulica, oni su bili noćni trkači kao onim filmovima Brzi i žestoki. Stavili smo ih u sustav, osnovali su klubove, njihovi vozači imaju licence, liječničke preglede, obavljaju, imaju police osiguranja i nastupaju na dobro organiziranim i sigurnim natjecanjima. Evo, bilo je ove godine lijepih automobilističkih priredbi u Zagrebu, evo, osim i na Delta Rallya o kojem smo pričali, pa evo i ta utrka Brzi i žestoki, spomenuli ste malo prije, utrka ubrzanja na Zagrebačkom Velesajmu, evo, stvarno jedan lijepi automobilistički događaj i stvarno i broj ljudi koji tamo dođe svjedoči o tome da se radi o jednom kvalitetnom projektu. Pa eto, to je dokaz da se jedna takva utrka skoro u centru grada, znači ona je u dva tjedna na tom prostoru kod Velesajma, jedan prvi vikend u šestom mjesecu je utrka Brzi i žestoki, drugi vikend je INA Delta Rally. Prema tome okupirali smo taj prostor, nemamo čak ni nekakvih velikih problema od građana, s obzirom da su prometnice u to vrijeme naravno zatvorene. Ali posebno ova utrka koju organizira Autoklub Brzina, znači utrka brzih i žestokih, koja nije samo utrka, neki jedan veliki show tamo, ne, sa tim popratnim manifestacijama koje su također vrlo zanimljive, je dokaz da se može kad postoji nekakva osnovna jezgra, nekolicina zanesenjaka, koji će uz svoje ono sve vrijeme i nekakva sredstva ipak pronaći sponzore, dopreti do gradskih struktura. Nije lako ni gradonačelniku kad, ne znam, mora odobriti da u dva vikenda se zatvore glavne prometnice u Novom Zagrebu, ali shvatili su to svi skupa da nam to treba, da to privlači i vozače iz drugih država, da to, o tome se čuje i vani u Europi, i da to u svakom slučaju doprinosi turističkom imidžu grada i njegove sportske ponude. Evo, što se po vama može još napraviti? Kako i zainteresirati ljude da se možda malo više uključe u automobilistički sport? Kako probuditi te organizatore koji su nekad organizirali, danas ne organiziraju? Što se tu možda može još napraviti? Prije neko vam odgovorim, ipak trebamo spomenuti još jednu izvršnu organizaciju entuzijasta i Autokluba Dubrave. Uh-huh. Znači, njihov autoslalom na glavnoj prometnici u aveniji Dubrava je ono ugledan za cijelu Hrvatsku i po broju publike i po svem ostalom. Također, čista grupa entuzijasta uz razumijevanje grada radi jednu veliku priredbu koja okuplja uglavnom najveći broj vozača autosloma u Hrvatskoj. A što se tiče kako i što dalje, najveći problem u daljnjem razvoju je nedostatak objekata. Ne? To je činjenica. Mi radimo na improviziranim stazama, mi zatvaramo promet jer nemamo gdje drugdje. Špansko, gdje su se neke stvari osim kartinga i mogle odvijati kao tehničke discipline, slalom, ocjenske vožnje, kronometra vožnje, je na izdisaju s obzirom da je istekla koncesija i mi smo tamo sada samo voljom gradskih struktura koje ipak dozvoljavaju dok se to ne prenamijeni da se tamo nešto i događa. Ne? Ono što je naš plan dugoročni, a krećemo sutra od njega, s njime je to da podnosimo zahtjev Gradu Zagrebu, odnosno Zavodu za strategijsko planiranje, dajemo primjedbe na izmjene dopune generalnog urbanističkog plana, gdje bi htjeli da se jedan prostor tu kod Jankomirskog mosta, koji je vrlo velik, koji je najvećim dijelom u državnom vlasništvu i koji ne bi trebao nikome smetati, jer nikakve izgradnje, kao što se dogodilo sa Španskom, znači Špansko je bilo na livadi, kad su se izgradile zgrade, onda je postao traman problem buke, da, komaraca, ovoga, onoga. Ako uspijemo promijeniti GUP, a imamo potporu i gradonačelnika i predsjednika gradske skupštine, onda bi krenuli sa određenim projektima koji već djelomično i postoje za izgradnju jednog polivalentnog automoto centra za sljedećih 100 godina. Da, to je nešto što definitivno
treba Zagrebu i nešto što grad poput Zagreba definitivno i zaslužuje. I svi sportaši, odnosno automobilisti, motociklisti. Naravno, gledajte, najbliže sad Zagrebu je Novi Marof, imate 70 km do gore, 70 natrag, cestarine. I sad kad djeca dođu iz škole, ne znam, u 5 popodne, i roditelji, sad ih treba ukrcati u auto, voziti gore, izgubiti sat vremena u odlasku, dolasku i nema ništa ni od treninga, ni od ničega. Ne? Evo, recite nam malo o novostima vezanim za zagrebačku kartik školu. Već smo o tome razgovarali kad ste bili prvi put ovdje, evo kakva je sad situacija s tim projektom? Znači, mi smo završili sa prvom generacijom zagrebačke kartik škole 2016-2017. Imali smo jučer analizu na povjerenstvu, četvrtak imamo upravni odbor i možemo biti vrlo zadovoljni. Mi smo uspjeli u tih godinu dana preko 400 djece prvih, drugih razreda zagrebačke osnovne škole je prošlo kroz naš program koji se sastoji od dijela programa HAKA, znači onaj vidi i klikni, pa onda nastavno osnove prometnog odgoja i ponašanja u prometu, i zatim osnovni stupanj karting škole i na kraju sportska karting škola. Sve povratne informacije i od ravnatelja škole, pedagoga, roditelja su vrlo pozitivne, a na kraju krajeva mislim da je negdje sad trenutno 8, a uskoro će biti još 2 djece, 10 djece koji su krenuli nakon toga nastupati na prvenstvu Hrvatske u ovoj najmanjoj klasi Honda 50 i koji će već to sad u Španskom, znači svi nastupiti. Planovi su nam da idemo dalje. Znači, mi planiramo u jesenskom ovom dijelu obići 4 škole, u proljetnom dijelu 4 škole i onda tamo prije početka same karting sezone napraviti onu završnu sportsku školu sa licencama i ostalim. Također nam je u planu nabavka određenog broja kartinga koje bi mogli dati za početak, znači onima koji su donekle zainteresirani da se bave karting športom, naravno da ne ulažu odmah velika sredstva u to, pa da onda djeca, ne znam, odustanu nakon 2-3 utrke, ne nađu se u tome, nego bi na taj način mi pomogli i mislim da ćemo također u tome uspjeti. Posebno treba istaknuti uz grad Zagreb koji nam daje podršku da smo mi sa tim programom uspjeli ući u nacionalni program sigurnosti u prometu na cestama koje provodi Ministarstvo unutarnjih poslova. Čekamo raspisivanje novog natječaja i idemo iduće godine opet s njim. Tu je onda i proširenje cijelog sustava, nabavka daljnjih vozila, a planiramo određene projekte i natjecati se s njima u ovim fondovima Europske unije. Evo, vi imate jako puno iskustva, dugo ste u ovom sportu. Što bi vi rekli o hrvatskom autosportu danas i o tome kako zapravo funkcionira i naš savez i cijeli sustav? Počeo sam 16.6.1968. Puno se nije toga rodilo. I bio sam sudionik i onog vremena koje smo i danas rado zovemo zlatne godine hrvatskog i zagrebačkog autošporta, od, ne znam, Šverka, Palikovića, Štroka, Holjevca i svih ostalih, do današnjih dana. Naravno, amplituda uvijek ide malo gore, malo dole. Trenutno, ako hoću biti objektivno, onda mislim da smo na jednoj dosta niskoj grani i da nam trebaju nekakvi poticaj da bi se nastavilo onda gdje smo stali. Dobro se sjećam ratnih godina, znači onih 90. do tamo 96. 97. pa i do 2000. Praktički u svim disciplinama autošporta smo imali veliki broj vozača, imali smo vrlo atraktivna i vrijedna vozila, imali smo dobre sponzore, pratile su nas mediji, televizije i onda je to tamo negdje od 2007. jednostavno pomalo zamrlo. A kad vas nema na televiziji, hvala Kreator TV koja nas ipak prati, onda kao da ne postojite. Ne? Gdje je to bilo, kad je bilo, niko nema pojma. Ne? Prema tome, to su stvari koje Nacionalni savez jednostavno mora promijeniti.
mora vratiti status autosportu da bude ravnopravan svim drugim sportovima. Nije to lako, naravno, ali ja očekujem da će odgovorni ljudi u upravnom odboru Saveza o tome razgovarati i donijeti nekakve odluke da konačno malo se trgnemo svi skupa i da krenemo dalje. Ne treba sad govoriti da nemamo kružnih utrka, da nemamo na brdskim utrkama je takav vozni park, ako, ne znam, Pereković odustane, onda pobjeđuje, jer je vozač svaka čas prodan, nema ja ništa protiv njega, ali to jednostavno se nije nikad događalo. Vozni park nam je vrlo slab. U reliju ima, eto, grupa entuzijasta, 30-ak vozila koji to redovno nastupaju. Konkurencije Juri Šebalju kad vozi i kad završi nema. Nije to dobro, naravno, bilo je bolje da su 2-3 pa da se fajtaju, kako mi to velimo. Tehničke discipline, ocjensko-spretnosti vožnje, nema ih. Neće biti ni prvenstvo ove godine, autoslalom još se tome odupire. Ne znam, velim, to jednostavno je neodrživo. Taj način ne privlači mlade snage ni kao vozače, a ni kao suce, organizatore. Moraju se neke stvari promijeniti, mora se neki poticaj napraviti da jednostavno to sve skupa ne propadne. Evo, rekli ste, od 68. do danas pišete i knjigu. Pokušavate to sve sabrati. Knjiga je pri kraju. Mali defekt se dogodio na računalu. Neki su došli pa su nešto podrobili, da velimo to po domaći. Knjiga je pri kraju. Biće preko 300 strana, 50 godina, sa puno fotografija koje neki nisu ni vidjeli, na kojima su neki koji, nažalost, više nisu ni živi. Mislim da je to vrijedilo truda, ja na tome radim zadnje 4 godine. Bio je plan pokojne Mire Nikolić to napraviti još za 40. obljetnicu. Sad smo prošle godine obilježili 50. obljetnicu autokluba INA Delta i knjiga će do kraja godine ugledati svjetlo dana u jednom kvalitetnom izdanju. Tražimo još sponzore, ako nam možete pomoći, samo se nek jave. Dobro. Evo, želim vam onda sreću u nastavku vašeg rada. Naravno, vidjet ćemo se ponovno na natjecanjima. Eto, nadamo se onda i na nekom predstavljanju vaše knjige kad bude gotovo. Da pa će negdje one božićne dane kad su dari darivanja, to ćemo upriličiti, a vi ćete imati počasno mjesto i vaša televizija. Može, evo, hvala vam što ste našli vremena za nas i što ste bili gost emisije Svijet autosporta. Hvala i vama. Dragi gledatelji, toliko za ovaj tjedan u emisiji Svijet autosporta. Vidimo se ponovno za 14 dana. Pratite i dalje program Kreator TV-a. Doviđenja.